Što se tiče tetoviranja, ono nije kontraindicirano i nije zabranjeno ni kod pacijenata koji boluju od multiple skleroze, niti pacijenata koji se liječe nekim od ovih lijekova. Morate samo voditi računa, znači da onaj dio tijela koji planirate tetovirati nije mjesto na kojem planirate ni sada, ali ni skorih mjeseci dok takozvana rana, odnosno ožiljak od tetovaže potpuno ne zacijeli, aplicirati lijek. Sama tetovaža kao tetovaža nije kontraindicirana.